Hrvatice i Hrvati, braćo i sestre, pripadnici etničkih manjina u Republici Hrvatskoj. Istina je domovina. Istina je ishodište naše snage, a domovina ishodište našeg postojanja. Ja sam Zdravko Cik, magistar politologije, oženjen, otac 2 kćeri i 2 sina, ponosni djed, 6 unučica. Dolazim iz 6. izborne jedinice, nositelj liste broj 9. Obraćam vam se u ime Hrvatske braniteljske pučke stranke i braniteljsko-domoljubne stranke Hrvatske okupljene na širokoj političkoj inicijativi platforme Savez sa narodom. Mi izlazimo na izbore duboko uvjereni u demokratski proces, odgovorni za svoj narod i pružamo ruku spasa u ovim teškim političkim trenucima. Shvatili ste gdje smo. Djelujemo na nakaradne, izopačene, apsurdne, sramotno bahate, intenzivno protunarodne povezanosti svih koji su trenutno u situaciji obnašati javne funkcije sa javnim ovlastima. Zaboravili su poruku sa Kneževa dvora. Zaboravite na privatno. Pobrinute se za javno. Naši kandidati se nalaze na listama u 1., 2., 4. i 6. izbornoj jedinici. Ja dolazim iz 6. izborne jedinice, nositelj liste broj 9. Lista koja ima snagu 6 žena, veterana Domovinskog rata, odreda časni, pošteni ljudi. Hrvatska braniteljska pučka stranka i braniteljsko-domoljubna stranka Hrvatske poručuju: budućnost ovisi o onom što danas radiš. Čvrsto uz hrvatski narod. Vaš glas, vaša budućnost, istina i domovina. Dobrodošli u pokret zdravog razuma koji funkcionira kao padobran samo kada je otvoren. Ne vidimo razliku među dosad vodećim strankama i onima novima koji nastoje lažirati postojanje dupola. O dobrim djelovanjima se ne može govoriti jer ih jednostavno ni nema. Jer je obrastao licemjernim bezobrazlukom, javašlukom, nepotizmom, nekompetencijom, političkim kameleonima, samovoljom, smutljivcima, glavnim stranačkim poslušnicima koji su istovremeno i uzurpatori istine i podanici vlastite taštine. Poručujemo, oni nisu zavrijedili vaš glas. Tome je tako jer dosadašnje politike su hrvatski narod zarobile i manipuliraju. Počev od zakona o pretvorbi, privatizaciji, legalizaciji objekata u prostoru i vrhunac je Ovršni zakon. Hrvatski branitelji odbačeni. Ne poštiva se i ne provodi zakon o braniteljima. Mnogi branitelji još uvijek nemaju riješen status branitelja, a obitelji su im ugrožene. Hrvatska država vladan je po svaku cijenu, dovedena do propasti, neprincipijelnim koalicijama, nema reformi, neznanje, bez strategije, neregularnost izbora u sadašnjem trenutku, bez preuzimanja odgovornosti za svoja postupanja. Mi se usudimo, nismo suzdržani, ne želimo čekati. Ne zaboravite, Hrvatska je oduvijek bila vlasništvo hrvatskog naroda. Mi s vama, hrvatskim narodom, dijelimo, prolazimo sve teškoće svakodnevice. Hrvatski narod je napušten, zapušten i prevaren. Mi s vama dijelimo zabrinutost za budućnost naših mladih koji su već tu, očekuju uključivanje u životne procese. Svjesni smo da ne možemo promijeniti vjetar. Zbog toga drugačije postavljamo jedra. Mi smo 4. opcija i vama prvi izbor. Mi se zauzimamo za usporavanje i onemogućavanje globalističkog djelovanja vlasti u Republici Hrvatskoj, definiranje i zaštitu vanjskih granica RH, očuvanje monetarne stabilnosti, suverenost, ustavnu zaštitu vode, vodotoka RH, ustavnu zaštitu zemljišta i šuma, nema prodaje, jačanje veza sa iseljeništvom i održiva ekološka rješenja na bazi domaće pameti. Imali smo savez sa hrvatskim narodom u Domovinskom ratu. Sada trebamo isti savez kako bismo zajedno vratili Hrvatsku na pravi domoljubni put. Imate kome dati glas. Mi smo tu za vas. Nismo svi isti. Nismo mi kao oni. Oni su potrošeni. Mi smo jamac opstojnosti. Dajući glas nama šaljete snažnu poruku protiv klijentelizma, korupcije, sluganstva drugima.
čvrsto uz hrvatski narod, vaš glas, vaša budućnost. Hrvatska braniteljska pučka stranka, braniteljsko-domoljubna stranka Hrvatske, istina i domovina. Budimo odgovorni. Izađite na izbore, to je vaše pravo. Zaokružite lista broj 9, 6. izborna jedinica. Nositelj liste Zdravko Cik, magistar politologije.